se sjeća sad nakon... Tužno je, gotovo, završava i neću kada više vidjeti, ali veselo je ono. Partijamo danas. A, ima kakvi planova za budućnost određenih? Faks. Možda vani, možda tu, vidjet ćemo, ali faks. Jesi optimističan za Hrvatsku? A ono, ima nada ako se nađe posao, ako se uzme dobar faks, ima nada. Kako se osjećam danas? Aha, osjećam se izuzetno, odlično, jako je lijepo i možda si super, eto. Jako sam sretna u celu zemlju. Jel imaš kakvi planova za dalje? Da, apsolutno nikakvi planova, onako, šta bude, bude, znaš. Znači, idite u Tijesu i gdje se rad škola ikad, nema bolje škole i čašu. Znači, ako se zumite, idite u Tijesu, od Tijesu do Partijana, do Seja, gdje se nađe, do Partijanu nađe.